Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Vrijeme je za dnevnik. Ostanite s nama, evo što donosimo u nastavku. Virovitičko-podravska županija ulaže u turističku ponudu, surađuju sa susjednim zemljama, a povećava se i broj dolazaka i noćenja u županiju, potvrdila to Skupština turističke zajednice Virovitičko-podravske županije. 7 milijuna kuna uloženo u energetsku obnovu Virovitičke osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić. Radovi završeni, škola dobila potpuno novi izgled. U svijetu zanimanja upoznajte Gildu, jedinog policijskog psa u Virovitičko-podravskoj županiji. Turistička zajednica Virovitičko-podravske županije održala je svoju izbornu sjednicu. Nakon što je dosadašnjem rukovodstvu istekao četverogodišnji mandat, izabrano je novih 20 članova skupštine. Oni će, kao i do sada, nastojati popraviti turističku sliku cijele županije, kako bi ona u skorije vrijeme, nadaju se, postala jedna od omiljenijih destinacija u Hrvatskoj, ali i šire. Biciklističke staze, dvorci, centri za posjetitelje. Sve to i mnogo više bogata je ponuda virovitičko-podravskog turizma. Tamošnja turistička zajednica iz godine u godinu naporno radi, a posjetitelji, čini se, to i prepoznaju. Dokaz tome je, tvrdi virovitičko-podravski župan, porast broja dolazaka, ali i noćenja na području cijele županije. Radimo i na novoj infrastrukturi, na turističkoj infrastrukturi, gdje će se povećati i broj dolazaka i broj noćenja. Od projekta uređenje kurije u kapeli sa jednim wellnessom i sa jednim vinskim barom, isto tako i sa uskoro otvaramo i centar za posjetitelje dvorac Janković u Suhopolju, gdje će također biti smješteni kapaciteti, ali naravno i ostali gradovi i općine rade na turizmu, na turističkoj infrastrukturi i svi ti projekti koji su trenutno u realizaciji sigurno će doprinijeti još većem razvoju turizma na području naše županije. Virovitičko-podravska turistička zajednica surađuje i sa susjednom Mađarskom, a ta prekogranična suradnja obilježila je i proteklu godinu. Posjetiteljski centar Dvorac Janković u Suhopolju, zatim projekt Eurovelo 13G, izgradnja dionice koja nedostaje između mađarskog mjesta Drava, Tamaši i Virovitice, izvanredno puno aktivnosti. Tu je bio divan projekt, ta dva projekta još uvijek traju, trajat će do kraja ove godine, a projekt vrlo romantičan, šarmantan, Vinske priče 2, završio je početkom 11. mjeseca prošle godine. Suradnja susjednih zemalja, ističu u turističkoj zajednici, nastavit će se i dalje. Glavni fokus će biti naša partnerska aktivnost na 6 projekata koji se financiraju sredstvima Europske unije. To su izdašna i obilata sredstva. I sve ono što se potroši, uglavnom se potroši znači na nabavu roba i usluga na području naše županije, to je jedna lijepa financijska injekcija i sve se odnosi na turističku infrastrukturu. Surađuju i s Hrvatskom turističkom zajednicom i Ministarstvom turizma. U tijeku je izrada strateškog marketing plana razvoja turizma na području 5 slavonskih županija, ali i izrada zajedničke promotivne brošure. A nama će izdavanje te brošure, što u stvari predstavlja prvi korak ka brendiranju te šire regije, pomoći da zauzmemo jednu jaču, prepoznatljiviju poziciju na našim važnim emitivnim tržištima, a to su naravno tržišta zemalja Zapadne Europe, koja su poznata i po relativno visokom standardu životnom standardu njihovih stanovnika. Slavonija bi tako mogla postati jedna od omiljenijih turističkih destinacija u Hrvatskoj. Završeni su radovi na energetskoj obnovi Virovitičke osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić. U sklopu projekta, vrijedno gotovo 7 milijuna kuna, škola je dobila novi izgled, a postignute su i velike energetske uštede. Zamijenjena je postojeća stolarija, obavljena rekonstrukcija kotlovnice, a učenici i učitelji dobili su prostor koji će im omogućiti ugodniji boravak u školi. Još jedan u nizu energetskih projekata na području grada Virovitice je priveden kraju. Osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić dobila je novi izgled, zamijenjena je stara stolarija i postavljena nova rasvjeta, sve s ciljem energetski učinkovitije škole. Naglasak ovog projekta je bila energetska obnova škole, unutar kojega je zapravo napravljen izolacijski plašt, tako reći fasada,
obnovljena je dio elektroinstalacija, ubačena je nova rasvjeta, izoliran je krov, izolirani su podrumski prostori i kako bi se postigli zapravo željeni efekt u uštedi. Koji su smanjeni za gotovo 50% na području toplinske energije. Završetkom projekta i učenici i djelatnici škole dobili su nove prostore koji im omogućuju ugodniji boravak u školi. Učenici dolaze, odnosno dobili su prostore koji su zaista adekvatni za modernu nastavu, ne samo u dijelu znači ovih infrastrukturnih radova, nego i osvježenja, znači prostor koji će zaista im služiti da budu motivirani za znači učenje. Nadamo se da će nastavnicima, učenicima i vrtićancima, naravno i njihovim roditeljima, to omogućiti i pospješiti daljnji boravak u našim ustanovama. Ukupna vrijednost projekta je gotovo 7 milijuna kuna, a Europska unija sufinancirala je 60% sredstava. U zadnjih godinu dana ovo je četvrti projekt energetske obnove na odgojno-obrazovnim ustanovama. Mi još imamo u planu ove godine, znači kroz nekih mjesec dana završiti i ulaganja na vrtiću i evo raspisan je natječaj za izgradnju novog vrtića u Svetom Đuraču. Znači grad Virovitica od 2005. kontinuirano ulaže i gradi i obnavlja sve institucije odgoja i obrazovanja. Čime grad Virovitica pokazuje da brine o energetskoj učinkovitosti i najmlađima omogućuje bolje uvjete obrazovanja. Akcija Svjetske organizacije za zaštitu prirode Sat za planet Zemlju sutra će ponovno ujediniti milijune ljudi diljem svijeta, koji će tako pokazati svoju predanost planetu. Akcija će se provesti u više od 180 zemalja, gdje će središta više od 7.500 gradova biti u mraku, baš kao i 2000 svjetski poznatih znamenitosti. Ovoj najvećoj svjetskoj globalnoj inicijativi protiv klimatskih promjena koja je 2007. godine pokrenuta u Australiji i ove će se godine pridružiti grad Virovitica, koji je od samih početaka dio akcije. Ove subote na području grada od 20.30 do 21.30 sati bit će ugašena javna rasvjeta. Iz grada pozivaju sve sugrađane da se pridruže ovoj volonterskoj akciji, te u navedenom vremenu ugase svjetla u kućanstvima i tvrtkama, kako bi pokazali svjesnost o važnosti štednje energije i očuvanja prirode za sljedeće generacije. Ovogodišnja akcija provodi se pod motom Skini se s plastike, navuci se na prirodu. A osim na podizanje svijesti o štetnosti klimatskih promjena, usmjerena je i na osvještavanje o velikom problemu zagađenja mora plastikom. U današnjoj rubrici U svijetu zanimanja donosimo priču o jednom pomalo neobičnom zanimanju. Svima dobro poznati policijski službenici osobe su s kojima nerado dolazimo u kontakt, jer znamo u većini slučajeva uhvaćeni smo kako kršimo zakon. No još smo u većoj opasnosti ukoliko nas zbog kršenja zakona na zub uzme policijski pas. Gilda je jedini policijski pas u Virovitičko-podravskoj županiji, a za mnoge strah i trepet. Upoznajte Gildu, osmogodišnju njemačku ovčarku i glavnu njušku u Virovitičko-podravskoj policijskoj upravi, od koje strahuju kriminalci, ali i slučajni prolaznici. Na izgled umiljata, ali za mnoge vrlo opasna, odazove se svakoj naredbi i uspješno rješava policijske zadatke. Dođi. Uz. Sjedi. Sve je to naučila na akademiji na kojoj je nekoliko mjeseci provela sa svojim partnerom i vlasnikom Darkom i uspješno završila obuku za psa tragača. Nju sam zadužio, što se kaže, kod nas u žargonu sa 10 mjeseci i ujedno smo završili skupa tečaj gdje smo vršili obuku, znači, za traženje osoba, nestalih osoba, raznih kaznenih djela gdje se potražuju predmeti i druge slične stvari u potragu za nestalim osobama, iznemoglim osobama ili kaznenih djela razbojništva, ubojstava ili nešto slično. Gilda je uspješno prošla selekcijski odabir i testiranje za traganje i tako postala jedini policijski pas na području Virovitičko-podravske županije. Darko i ona zajedno su 24 sata dnevno, a kad nisu na poslu, treniraju kod kuće. Ujutro normalno, znači, dolazi se po nju, pušta se iz boksa i strči se, znači, kod kuće u dvorištu.
stavljam u svoj službeni auto koji ste doma i znači odlazimo na posao. Javljamo se u matičnu jedinicu i tamo, znači, ako nema posebnih zadaća, pristupa se normalno radu sa njom gdje vršimo obuku, zavisi od dana, da li je obuka traganje, da li je obuka kondicione pripreme ili je kondiciona hodnja zajedno skupa sa mnom, gdje zajedno vršimo obuku potrebito da ostane u kondiciji ona i ja sam kao vodič. Važno je to za što uspješnije rješavanje intervencija i policijskih zadataka, kojih je za Gildinog života bilo na desetke uspješnih. Ovih 8 godina dosta je bilo. Intervencija i potragu za nestalim osobama, potragu znači za gdje su bile izvršene kaznena djela, provale u nastambe, u kuće, u razbojništva. Imala je uspješnih. Nažalost, bilo je i par slučajeva gdje smo isto pronašli osobe, ali su bile znači smrtno stradale. Sjeća se Darko dobro jedne od najuspješnijih intervencija o kojoj je ovisio i jedan život. Čovjek starije dobi udaljio se od svoje kuće i obitelj ga nije mogla pronaći. Pomoć su potražili u policijskoj postaji. On je dan prije navečer otišao od kuće, znači gdje je, niko nije znao gdje je, pristupili smo u jutarnjim satima potragu, gdje smo ga pronašli na jednoj, ajmo reći, zapuštenoj livadi, jedno oko 700-800 metara od kuće gdje je bio iznemogao, promrzao, sav, jel, znači pao je dole vjerojatno od zime i od iznemoglosti, starosti, bolesti. Potraga je uspješno završena zahvaljujući Gildi i tragu koju je nanjušila zbog dobro razvijenih osjetila, snalažljivosti i kvalitetne obuke. Prije samog izlaska iz vozila, znači ja kao vodič moram pronaći adekvatan i koristan trag gdje možemo navesti psa na trag. Gdje će znači on uhvatiti miris nestale osobe ili za osobe za koje se traga i nastavljamo znači sa tragom. Znači uvijek pristupamo znači dolaskom do mjesta i ona se vodi na ovoj ormi, znači i sa povodnikom dugačkim 10 metara i mi smo uvijek u kontaktu nas dvoje skupa. Nikad se ne pušta slobodno pas da znači otrči. Stavljanjem oprsnice Gilda zna da je vrijeme za akciju, a svojim prisustvom na terenu zamjenjuje i rad više osoba. Kraj svake potrage s veseljem dočeka, jer zna bit će nagrađena. Dobije svoju lopticu gdje se ona znači s njom poigra. Gilda, ej! I nosi i uživa zajedno s igra sa njom. Na izgled vesela i razigrana, strah je i trepet za mnoge koji odluče prekršiti zakon. Ostaje nam još vremenska prognoza. Pretežno sunčano i danju toplije očekuje nas tijekom sutrašnjeg dana. Ujutro je mjestimice moguća magla, a uglavnom po kotlinama i slab mraz. Na Jadranu će ujutro puhati slaba do umjerena bura, od sredine dana zapadnjak i sjeverozapadnjak, ponegdje uz obalu i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka očekuje se od minus 1 do 5, na Jadranu od 8 do 12, a najviša dnevna većinom između 16 i 21 Celzijev stupanj. Biometeorološke prilike će u cijeloj Hrvatskoj biti povoljne. Većina ljudi će se osjećati dobro i neće imati tegobe uzrokovane vremenom. Poteškoće uzrokovane vremenom ne očekuju se niti kod kroničnih bolesnika. Alergičarima se preporuča pridržavanje savjeta liječnika. Slično će biti i u naredna tri dana. U nedjelju vedro, a ujutro je u unutrašnjosti lokalno moguća magla. U ponedjeljak i utorak djelomice sunčano. Krajem utorka uz više oblaka na sjevernom Jadranu i u Gorskom kotaru moguće malo kiše. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i istočni, a na Jadranu mjestimice umjerena bura i sjeverozapadnjak. U utorak u skretanju na jugo. Jutra u unutrašnjosti svježa, a danju posvuda ugodno toplo. Poštovani gledatelji, ovime smo stigli do kraja današnjeg dnevnika. Ponovno smo s vama u ponedjeljak u 19 sati. Do tada lijep pozdrav i ugodan vikend.